Košarkaši vrijednosnica Osijek Darda u usponu su forme s kojom su ostvarili novu pobjedu i tako osigurali ostanak u društvu najboljih. Novi trener Senad Muminović tako je na klupi Baranjaca ostvario i četvrti uzastopni trijumf i pokazao se pravim potezom uprave. Brođani su bolje otvorili utakmicu i na početku imali prednost ponajviše zbog učinkovitih šuteva za 3 poena. Na kraju prve četvrtine Svjetlost Brod vodila je s 23-16, no u nastavku utakmice šutevi za 3 poena gostiju su stali, posebice u trećoj četvrtini kada je Darda napravila seriju od 13-2 i otišla na 15 koševa razlike. Plavi se ipak vraćaju ponovno tricama, pa su u završnici utakmice imali i prigodu za pobjedu, no Šarac je promašio šut za 3 i bodovi su ostali u Dardi. Zanimljivo je kako je domaća momčad ostvarila pobjedu bez jednog pogođenog šuta za 3 poena. Najefikasniji igrač susreta bio je Karlović iz redova Brodske momčadi s 25 ubačaja. Kod domaćih Krolo je bio najbolji s 19 poena i 10 uspješnih skokova. Za teoretsko osiguranje ostanka u A1 ligi, Darđanima je potrebna samo još jedna pobjeda u preostale 4 utakmice. Brokeri trenutačno dijele treće mjesto u ligi za ostanak s Dubrovnikom s omjerom 8 pobjeda i 7 poraza.